Dobar dan, gledate prvi dnevnik federalne televizije iz emisije Izdvajamo. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine u nacrtu budžeta. Pred ministrima i treći put odluka o izdvajanju novca CIK-u za potrebe izbora. Hoće li konačno biti volje? Lavrov ne dolazi u Srbiju. Bugarska, Sjeverna Makedonija i Crna Gora zabranile zračni prostor za prelet aviona. Ruski ambasador Igor Kalabuhov, posebni gost posebne sjednice Narodne skupštine RS-a. Tema: međunarodna politička i bezbjedonosna situacija. U ovim trenucima bi trebala početi sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu bi se trebao naći nacrt zakona o budžetu institucija i međunarodnih obaveza naše zemlje za ovu godinu. S obzirom na dugu proceduru, ranije je Centralna izborna komisija naše zemlje pozvala ministre da na sjednicu u dnevni red uvrste i donošenje odluke o osiguranju financijskih sredstava potrebnih za provođenje općih izbora i tu odluku usvoje. Ministrica vanjskih poslova Bisera Turković tu odluku je pripremila i ovaj put, ali je pitanje da li će HDZ Bosne i Hercegovine opet oboriti. Zanimljivo, Milorad Dodik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, napisao je na Twitteru da će Vijeće ministara donijeti odluku o finansiranju izbora po zahtjevu CIK-a, te, kako kaže, završiti ovu sagu. Podsjetimo da su zbog ranijih blokada brojni domaći i strani zvaničnici prozvali i oštro osudili HDZ. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović osvrnuo se na opstrukcije HDZ-ovih ministara u Vijeću ministara, a u vezi sa osiguranjem novca za opće izbore. Visoki predstavnik treba reagovati zbog opstrukcija i ne treba čekati na usvajanje budžeta, rekao je Džaferović u programu Hayat televizije. Ja mislim da ne treba čekati usvajanje budžeta, jer slijede brojne parlamentarne rasprave, amandmani, znamo već kako to izgleda, čitanja, prvo čitanje, drugo čitanje. Mislim da visoki predstavnik treba odmah donijeti odluku kojom će se osigurati sredstva za održavanje ovogodišnjih izbora. Izbori se ove godine moraju održati u rokovima koji su propisani zakonom. Ukoliko se to ne bi desilo, a ja vjerujem da, kažem, će se izbori održati, onda bi Bosna i Hercegovina ušla u jednu vrlo, vrlo ozbiljnu, čak ozbiljniju krizu od ove krize koju smo proživljavali proteklih mjeseci. Odlukom kolegija danas će biti održana posebna sjednica Narodne skupštine RS-a na zahtjev člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Denis Šulić iz SNSD-a saopćio je da će se zastupnicima na sjednici obratiti Igor Kalabuhov, ambasador Rusije u našoj zemlji. Dodik je uz zahtjev za obraćanje ruskog ambasadora predložio i tačku dnevnog reda, razmatranje informacije o međunarodnoj i političkoj i bezbjedonosnoj situaciji, mjesto i uloga RS-a. Podsjetimo da obraćanje Kalabuhova u Narodnoj skupštini RS-a dolazi u jeku ruske agresije na Ukrajinu. Sergej Lavrov, šef ruske diplomatije, ipak ne dolazi u Beograd. Zemlje koje okružuju Srbiju zatvorile su nebo za avion Lavrova, zatvorivši tako još jedan kanal komunikacije, poručila je glasnogovornica Ruskog ministarstva vanjskih poslova Marija Zaharova, govoreći o zabrani prolaska ruskom šefu diplomatije koji je trebao posjetiti Srbiju. Istakla je da Moskva nije ta koja stvara novu željeznu zavisu, već da je Evropa ta koja ograđuje Rusiju, poručivši ironično da njihova diplomatija još nije ovladala sposobnošću teleportacije. A Lavrov je za danas u 12 sati, umjesto da sjedne u avion Moskva-Beograd, zakazao preskonferenciju dok je obraćanje Aleksandra Vučića predviđeno za večeras. Nastavljene su žestoke borbe na istoku Ukrajine, posebno na području Sjeverno-Donjecka. Istovremeno, krstareće rakete ispaljene su na Kijev. Nastavljene su i ruske vojne vježbe u Pacifiku, dok počinju godišnje vježbe NATO trupa u Baltičkom moru. Ukrajini pristiže još oružja. 103. dana ruske invazije na Ukrajinu nastavljene su teške borbe na istoku zemlje, posebno u oblasti Sjeverodonjecka. Lokalne vlasti navode da se pozicija ukrajinskih snaga u Sjeverodonjecku pogoršala nakon što su oslobodili dio teritorije, te da očekuju jake ofanzive ruskih snaga. Istovremeno ispaljene su krstareće rakete na Kijev. Tamni dim obojio je nebo prvi put nakon nekoliko sedmica pauze. Rusi koriste krstareće rakete koje su vrlo skupe. Napadaju postrojenje za proizvodnju teretnih vagona, poluvagona i vagon za žitarice koje se koriste za prevoz žitarica na evropsko tržište.
Rakete dalekog dometa i visoke preciznosti ruskih zračnih snaga uništile su T-72 tenkove, koje su u Ukrajinu stigli iz zemalja Istočne Evrope. Uništena su i ostala oklopna vozila smještena u zgradama za autoservis u predgrađu Kijeva. Istovremeno, ukrajinski predsjednik posjetio je Donjeck i Lugansk, sastao se sa porodicama i vojnicima, poručivši: svaka porodica ima svoju priču. Većina ih je bez muškaraca. Neki su otišli u rat, neki su u zarobljeništvu, a neki su, nažalost, poginuli. Tragedije, bez doma, bez voljene osobe. Ipak moramo živjeti zbog djece. Pravi heroji su među nama. Želim nam svima pobjedu. Pobjeda u ratu se može postići uz oružje, pa će svoje prve rakete dugog dometa Ukrajini poslati Velika Britanija. Riječ je o sistemima M270 koji će, kako navode Britanci, pomoći Ukrajini da se odbrani od Rusije. Odluka je koordinirana sa Sjedinjenim Državama, koje su prošle sedmice objavile da će također isporučiti raketni sistem. Ove odluke već su izazvale reakcije Moskve, a ruski predsjednik Vladimir Putin ranije je upozorio Zapad zbog slanja oružja Ukrajini. Sva ova buka oko dodatnih isporuka oružja ima samo jedan cilj, a to je da produži sukob koliko je to god moguće. Vježbe u slučaju sukoba su počele one godišnje koje predvodi NATO pod nazivom Baltops 22. Riječ je o pomorskim vojnim vježbama na Baltiku koje će trajati oko dvije sedmice, u kojima učestvuju i Finska i Švedska, koje su se prijavile za članstvo u alijansi. Druge vježbe, one ruske, nastavljene su u Pacifiku. U toku je nastavak prekinute sjednice Zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu niz izvještaja o radu institucija i javnih preduzeća u Federaciji. Zastupnici, između ostalog, razmatraju prijedlog dopuna zakona o električnoj energiji u Federaciji. Na dnevnom redu je nacrt zakona o doživotnoj mjesečnoj naknadi zaslužnim sportistima u Federaciji, kao i zakon o korištenju i nabavci službenih automobila u organima uprave. Uhapšen je pripadnik Direkcije za koordinaciju policijskih tijela, saopćeno iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine, dok je obavljao redovne aktivnosti osiguravanja objekta. Osumnjičenog se tereti da je djelovao kao dio organizirane mreže za prijevoz, krijumčarenje i prodaju većih količina narkotika, uključujući opojnu drogu speed i druge vrste narkotika. Postupajući tužilac će donijeti odluku o daljnjim aktivnostima, saopćeno iz Državnog tužilaštva. Većina škola u Bosni i Hercegovini u nastavi tjelesnog odgoja koristi opremu staru i više od 40 godina. Takvo je stanje i u tešanskim osnovnim i srednjim školama. Zahvaljujući donaciji humanitarne organizacije iz Nizozemske, 9 osnovnih škola sa oko 5000 učenika u budućnosti će imati kvalitetnu sportsku opremu za izvođenje nastave tjelesnog odgoja. Zahvaljujući prijateljstvu s kolegama u Holandiji, profesor tjelesnog odgoja Kenan Kurbašić je za 9 škola i oko 5000 učenika u Tešnju i Doboj Jugu osigurao oko 6 tona gimnastičke opreme vrijedne oko 30.000 maraka. Svaka škola će dobiti po dvije švedske klupe, jedan švedski sanduk, 6-7 strunjača, oskočnu dasku, trampolinu, rolovanu veliku strunjaču, jednu debelu strunjaču, po nekoliko lopti. Iako korištena, ova kvalitetna oprema će umnogome unaprijediti kvalitet izvođenja nastave tjelesnog odgoja u ovdašnjim školama. Sve škole na opštini Tešanj raspolažu, što se tiče gimnastičke opreme, u minimumu. To su stara sredstva, stara oprema koja još datira iz 80. godina čak. Ovo dolazi u vrijeme kada je završena izgradnja 4 nove dvorane pored školskih objekata i zapravo svaka centralna škola na prostoru općine Tešanj ima dvoranu i evo sad će imati kompletiranu sportsku opremu, zanovljenu sportsku opremu. Donirana oprema odmah će osnovcima biti stavljena na raspolaganje. Mi ćemo ih naravno danas prevesti do škole i u narednom periodu koristiti najbolje što možemo, dakle. Novac za transport iz Holandije i prateću dokumentaciju osigurala je općina Tešanj. Za kraj dnevnika informacije o vremenu. Jutros je u našoj zemlji preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Lokalno je kiša registrovana na sjeveru Bosne. Najniža jutarnja temperatura izmjerena je na Bjelašnici 14, a najviša u Trebinju 24 stepena.
Danas u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme uz prolazne pljuskove sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Dnevna temperatura od 25 do 30, na jugu do 34 stepena. Svakako podsjetnik, najnovije vijesti zemlje i svijeta potražite na portalu federalna.ba. Dnevnik 1 je završen, hvala vam na pažnji i doviđenja.